obrta započinje u nadležnom županijskom uredu za gospodarstvo, to jest na istom mjestu gdje je obrt otvoren i gdje je izdana obrtnica. Potrebno je na obrascu prijava za upis u obrtni registar zatražiti brisanje obrta iz registra. Prilikom podnošenja zahtjeva za odjavu, obrtnik je dužan priložiti obrtnicu. Nakon toga treba pričekati rješenje o brisanju obrta iz obrtnog registra i zatim izvršiti odjavu sa mirovinskog i zdravstvenog osiguranja, kao i brisanje iz registra poreznih obveznika. Prestanak obrta utvrđuje se danom navedenim u odjavi koja se podnosi u Uredu za gospodarstvo. Obrt se ne može odjaviti unatrag, osim ako je obrtnik ostvario pravo na invalidsku mirovinu, pa se prestanak obrta odjavom utvrđuje danom pravomoćnosti rješenja o ostvarivanju prava na invalidsku mirovinu. Sve detaljnije informacije kao i potrebne dokumente i obrasce može se dobiti u Županijskom uredu za gospodarstvo koji je izdao obrtnicu. Za pripremanje i